To je grad gdje se vodi borba između dva velika bloka, srpskog i onog bošnjačkog. Koji su posljednji podaci, Ivane, sa kojima raspolažeš? Tako je, Marko, evo možemo reći večeras u Srebrenici svojevrsna igra brojeva. Vodi se, izgleda tjesna utrka, posebno kada su u pitanju kandidati za načelničke pozicije. Oni su trenutačno zapravo u fokusu. Tko će dobiti to prvo mjesto u općini? Kako si kazao, dva nacionalna bloka se natječu. Mladen Grujičić, koji je kandidat srpskih stranaka, večeras je objavio kako se smatra pobjednikom, ali prema nepotpunim, dakle, rezultatima koje oni sami u stranke prikupljaju. Dakle, nisu pregledana sva biračka mjesta. Na onima koja jesu, kaže, dobio je više od 3.500 glasova Srebreničana, smatra kako je to rezultat koji je teško dostižan njegovom protukandidatu. Međutim, ipak je izrazio malo rezerve, pa je rekao da će definitivnu pobjedu proglasiti za nekih sat i pol vremena. Kazao je, ako se rezultati potvrde, on očekuje da će se potvrditi, da će on biti načelnik svih Srebreničana, da će imati pijeteta prema svim žrtvama, da će se i dalje nastavljati obilježavati 11. srpnja, dan stradanja u Srebrenici, dan genocida, iako je sam pojam genocida večeras izbjegao komentirati. Potom je kazao kako će tražiti poseban zakon za Srebrenicu kako bi se ona proglasila područjem od posebnog ekonomskog interesa za entitet za Republiku Srpsku, te da bi se na taj način potaknuo njezin razvoj. Međutim, odmah nakon njega obratio se i Šamil Duraković, kandidat bošnjačkih, odnosno probosanskih stranaka koje se tako nazivaju. On je kazao kako ništa još nije gotovo i zapravo ovdje večeras s nama. Dobar vam večer, evo recite, na čemu temeljite tu tvrdnju da nije gotovo? Dobro večer i vama. Pa kao što znate, da mi smo u stvari znali da na redovnim biračkim mjestima očekujemo neku solidnu razliku, međutim ona nije dovoljna onome što očekujemo u odsustvu i putem pošte. Kao što znate, da putem pošte ostvaruje svoje pravo, biračko ostvaruje 1600 osoba iz Srebrenice, zatim odsustva imamo negdje oko 1700, što govori da je to u stvari pola od ovoga što je izašlo ovdje u Srebrenica, to je 6551. Tako da mislim, mogu i ja sad objaviti pobjedu, ali mislim da bi to bilo neozbiljno i to pokazuje njegovu političku nezrelost, da se on vodi emotivno, odnosno na prvu reakciju, jer znaju da imamo solidan broj glasača u odsustvu i u dijaspori. Tako da čekamo to da bi bilo šta ozbiljno govorilo. Utrka je tijesna. Vrlo tijesna, mi smo znali za to. Međutim, sada kada saznamo zaista validne podatke ovdje na lokalnom nivou, da bi znali pravi odgovor, morat ćemo sačekati ipak nekoliko dana, odnosno prebrojavanje glasova putem pošte i ovo naše odsustvo koje imamo. Evo, ovdje se vodila, dakle, ta nacionalna kampanja jednog i drugog bloka. Svi su upozoravali na to što bi pobjeda onih drugih značila, dobro ili loše zapravo za Srebrenicu. Svi su tvrdili za sebe što bi donijeli njihovi rezultati, što bi donijeli ovih drugih. Kako večeras gledate na to? Što ako se Grujičićeva tvrdnja pokaže? Pa vidite, prije svega on je u svojoj kampanji izbjegao svaki duel, odnosno televizijski duel zajedno, tako da to govori o njegovoj nespremnosti da se suoči sa činjenicama, odnosno sa mnom kao aktuelnim načelnikom i čovjekom koji je bio njegov protukandidat. Očito da je to izbjegavao jer nije imao program. Ja sam imao program koji se temeljio na mojoj platformi još iz 2012. godine Srebrenica 2020. Imao sam novi program koji je jednostavno usmjeren svim građanima ovog grada. Nažalost, kampanja koja je vođena s druge strane uglavnom je bila bazirana na nacional primitivizmu i vjerovatno je to na neki način probudilo emocije ljudi kako su glasali, evo ovako kako su glasali. Mislim da prije svega ne želim da vjerujem, niti mogu da vjerujem da će on biti osoba koja je spremna voditi ovaj grad sa tim senzibilitetom prošlosti i svega onog što se veže za ovaj grad, i zato ne vjerujem, ali uvijek može da se desi ono najgore. Tek tada bi posljedice i ono što bi Bošnjaci ovdje prolazili vidjeli. I ja sam uvjeren da u vrlo kratko vrijeme da i ovo malo Bošnjaka što se ovdje vratilo vjerovatno bi za par narednih godina napustilo ove prostore sa politikom koju on vodi. Vidjeli smo miran izboran dan za razliku od onoga u Stocu. Međutim, ovisno o izbornim rezultatima ovakvim ili onakvim, može li to utjecati na sigurnost? Pa vidite, Bošnjaci, ako imate kandidata s druge strane koji je pola svog izbornog, da kažem, predizbornog vremena proveo sa Šešeljem u rubnim općinama u Srbiji, od Ljubovije, Bajine Bašti i tako dalje, a onda s druge strane on govori kako će biti načelnik svih građana, to govori da on u stvari ne govori istinu. Ako je Šešelj njegova ikona u toj političkoj sferi, onda bojim se da budućnost za Bošnjake na ovim prostorima može biti jako upitna.
Tako da ne znam, građani će reagovati, građani još uvijek ne znaju šta je konačnica, ali kada saznaju, bojim se da posljedica, i to vrlo ozbiljni, može zaista da bude. Što čekajte sutra u Srebrenici? Pa vidite, običan jedan dan gdje ćemo još uvijek sabirati rezultate. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Evo dakle, u Srebrenici prava igra brojeva. Kažu, brojat će se glasovi cijelu noć, brojat će se i dalje s obzirom da se očekuju rezultati ovih glasova koji trebaju doći poštom. Valja još kazati kako u strankama i u stožerima upozoravaju na izborne nepravilnosti. Tako su u stožeru Mladena Grujičića kazali kako su zabilježili izborne nepravilnosti na glasačkim mjestima za Srebrenicu u Federaciji BiH, gdje su, kažu, glasovali ljudi sa tuđim osobnim iskaznicama, i to će, kaže, prijaviti Središnjem izbornom povjerenstvu. Očekujemo večeras dalje u Srebrenici objave rezultata, evo dakle za ovo prvo uključenje koje vidimo, da su se kandidati izjasnili, jedni tvrde da su pobijedili, ovi drugi kažu ništa još nije izvjesno. Hvala.